Koristeći ovu podlogu, Volođa je počeo prilaziti senseu, kružeći oko njega u smjeru kazaljke na satu. Pokreti su mu bili mekani i lagani. Koračao je poput pantere prije skoka, sve bliže i bliže neprijatelju. Kada se Volođa približio senseovoj desnoj strani, brzim, laganim pod korakom, započeo je udarac Mawashi Geri u glavu. Praktički istovremeno, sensei je ispružio desnu nogu iza i odmah dok se okretao, desnom rukom potegao elegantan luk i lagano dodirnuo Volođino lice rubom svoga dlana. Ruka ga je dodirnula poput laganog pera i nije pogodila kako sam očekivala. Sudeći prema onome što će se dogoditi, to nije bila slučajnost niti promašaj. Sensei je sve pokrete izvodio s lakoćom, glatko i s potpunom točnošću. Volođa je na taj lagani dodir reagirao kao da je pogođen topovskom kuglom. Noge su mu poletjele gore, a on je katapultiran unatrag, srušio se snažno na pod. Svi u dvorani utonuli su u potpunu tišinu. Volođa se počeo komešati sjedeći na podu. Ljudi su odahnuli od olakšanja i zujali poput košnice raspravljajući o onome što se upravo dogodilo. Kako je uspio pasti? Kostja je znatiželjno pitao Andreja, ali ovaj je slegnuo ramenima. Možda je jednostavno izgubio ravnotežu. Stajao je na jednoj nozi. Vjerojatno upravo zato jer se činilo da je udarac vrlo lagan. Ne možemo to ni nazvati udarcem. Sensei je skidajući šal upitao Volođu. Jesi li živ, samoubojico? Živ, reče Volođa preklopivši desno oko. Ne razumijem, gdje sam pogriješio? Tvoja je greška što si me pokušao dohvatiti s one strane za koju si mislio da je moja najmanje zaštićena strana, drugim riječima s najranjivije točke. Naravno. E pa zbog toga si upao u nevolju. Da si me odmah napao s prijeda, imao bi više šanse nego napadom s leđa ili s desne strane. Da si napao s lijeva, bio bi još više povrijeđen. A zašto? Zato što razmišljaš kao čovjek koji posjeduje vid i sluh. Koliko puta sam vam rekao, morate uzeti u obzir protivnikov način razmišljanja. Budući da ništa ne vidim i ništa ne čujem, mogli biste logički pretpostaviti da moja svijest puno bolje i jače kontrolira najmanje zaštićena mjesta. A što je s prednjim dijelom? Ispred mene je slabija kontrola jer je tijelo već pripremljeno za napad. Čovjek bez prirodne percepcije fizički je spremniji za borbu ispred sebe i duhovno s leđa, a to je puno opasnije. Znači, što se ranjivijom čini protivnikova strana, ona je više zaštićena, a shodno tome i protunapad može biti teže predvidiv. A što da sam imao pištolj? Da si imao pištolj, sutra bismo imali veću korist od tebe. Kako to misliš? Pa upravo to što sam rekao. Imali bismo krepku mesnu pitu od tebe. Volođa se nasmiješio kao odgovor na sensejev crni humor. Nema potrebe. Ja ću vam sam donijeti pite. Kad je Volođa maknuo ruku sa svog lica, ostali smo zatečeni. Velika modrica natekla mu je ispod oka. Koža oko oka postala je tamno plava i bila je prekrivena plikovima kao kod opekotine. Djevojke iz naše skupine požurile su donijeti Volođi ručnik smočen u hladnoj vodi. Ali čak mu ni taj oblog nije pomogao. Štoviše, činilo se da se Volođa najmanje od svega brinuo za oko. Ustao je, protresao odjeću i veselo se šalio sa sensejem, dok je nama zapovjeđeno vježbati tehnike. Nakon treninga, gotovo na samom kraju dodatnog treninga, opet smo čuli nešto zanimljivo. Sensei, postoji li tehnika za kontrolu okolnog prostora koja se može podučiti
u jednostavnijem obliku, tako da je mogu razumjeti i vježbati s momcima iz moje jedinice, upita Volođa. Učitelj je malo razmislio i odgovorio. Da, postoji takva tehnika i ako vam za nju treba partner, najbolje ju je vježbati sjedeći u pozi lotosa. Trebali biste učiniti sljedeće. Iznad glave objesite meku tenisku lopticu na uže, tako da kad je vaš partner gurne ili zanjiše, njena putanja leta se podudara s mjestom vaše glave. Vaš je cilj jednostavno naučiti i izbjegavati je bez korištenja uobičajenih organa kontrole u okolnom prostoru, te se više oslanjati na intuiciju. Trebali biste opažati loptu u njezino duhovnom tumačenju. Pokušajte osjetiti predmet dok se približava zatiljku, te vođeni unutarnjom intuicijom izmaknite glavu prije nego vas pogodi. Najvažnije je trenirati um i tako se još jednom vraćamo mesu, nasmiješio se sensei. Ali ozbiljno, trebali biste svoj um dovesti do potpune smirenosti, tako da podsjeća na zrcalnu površinu jezera. I u toj punoj tišini vaše svijesti, objekt koji se približava, u našem slučaju lopta, bit će poput kamenčića bačenog na staklastu površinu, te će uzrokovati mreškanje ili poput čamca, nazovite to kako želite. Ali utjecat će na vaš prostor. Sve ostalo se nalazi dalje. To mogu biti ljudi koji stoje u krugu ili drveće na obali, što god. A vi ste središte tog jezera. Trebali biste naučiti osjetiti bilo kakve vibracije na njegovoj površini, bilo kakav prodor u vaš prostor. Konačno, naučit ćete osjećati strani objekt koji se približava i sve što se događa oko vas. Andrej, koji je stajao s nama pored senseja, pitao je: možemo li i mi trenirati na ovaj način? Ako imate takvu želju, svakako, trenirajte do mile volje, odgovori sensei. A u ovom slučaju, kakva će se percepcija aktivirati? Volođa je upitao. Gotovo ista kao ona tijekom ove demonstracije. Najvažnije je sviješću istupiti izvan granica svoga tijela. A kako se to radi? Andrej nije razumio. Dakle, daću vam ovaj jednostavan primjer. Bilo koji čovjek kad sjedne, opusti se i pokušava što više smiriti misli, počinje osjećati da se njegova svijest širi i izlazi daleko izvan granica njegovog tijela. Svijest postaje trodimenzionalna, pokriva enormni prostor. U ovom je slučaju jednostavno ograničite na određeno mjesto. U primjeru koji sam vam pokazao, to je bila dvorana. Iako ako trenirate dovoljno naporno, moći ćete osjetiti što se događa na drugom kraju vašeg okruga. Zapravo, nije tako teško. Drugim riječima, najvažnija stvar u vježbi s lopticom je postići potpunu smirenost uma, kao u primjeru s jezerom, Andrej ponovo upitao. Potpuno točno. I pobrinite se da ni jedna misao ne može ući u taj prostor. To je teško. Teško je, ali moguće. Stas je rekao da je stil starog lame vrlo star. Je li to istina? Da. Je li povijest sačuvala imena onih koji su ga savladali? Upita Kostija. Sensei se nasmiješio razmišljajući o nečemu i odgovorio: od vama poznatih možda samo Buda, naravno i njegovi prvi sljedbenici. Buda, rekao je iznenađeni Kostija, ali mislio sam da je imao drugačiju vrstu filozofije, filozofiju dobra, kakve veze šake imaju s njom. Čak i dobro može biti uz šake, mirno je odgovorio sensei. Ali svladati vještinu ne znači nekoga napadati. Za njih je to bila neka vrsta stadija u duhovnom razvoju. Tako je naša dodatna obuka završila i opet smo postali svjedoci tako dragocjenih znanja i sposobnosti senseja. Naše je oduševljenje bilo beskrajno. Presvukavši se
U blizini dvorane pričekali smo ostali. Kada je mnoštvo izašlo na ulicu, Ženja je pogledao Volođu i uzviknuo s užasom. Bože moj! Oho, kakvu šljivu imaš! Divota! Na ove su riječi svi usmjerili pažnju na Volođu. Njegovo oko bilo je potpuno natečeno i pretvaralo se u veliku crnu mrlju. Ne brini, Ženja ga je pokušavao razveseliti, napuhnuvši prsa i rekavši. Modrice muškarce čine privlačnijima. Volođa je uz osmijeh odgovorio. A što je s tobom? Zar ne želiš postati privlačniji? Svi prasnu u smijeh. Naravno da želi, a ja ću biti poput svjedoka u toj šali, Stas je proširio situaciju. Kad su ga pitali jeste li vidjeli kako je čovjek udario drugog po glavi, odgovorio je. Ne znam jesam li vidio, ali čuo sam zvuk, kao da je netko udario u nešto prazno. Viktor je dodao, a ja ću biti drugi svjedok. Ako me pitaju zašto nisam došao pomoći žrtvi tijekom borbe, odgovorit ću s čistom savješću. Kako sam mogao znati tko je od njih bio žrtva kad su se tako perjali? Još jedan val smijeha prohujao je kroz našu gomilu. Hajde, dečki, Stas je sve zadirkivao. Tvoje su šale dobre samo vojnicima u vojarnama. Sensej, jesi vidio? Čovjek jedva da je rekao riječ, a oni su već stvorili slučaj. Šaleći se i zezajući, društvo je krenulo dalje. Vrijeme je bilo mirno, a nebo prekriveno raštrkanim zvijezdama. Uživajući u hladnoj večeri, nakon intenzivnog treninga, nismo primijetili da se naša grupa malo razvukla. Kostija i Tatjana otišli su daleko naprijed. Volođa, Ženja i Stas vukli su se negdje iza. A Viktor, Andrej, Slava, Jura i ja šetali smo u sredini sa sensejem čavrljajući o sitnicama. Odmah iza ugla našli smo se licem u lice s grupom rudara, njih oko osam, svi prilično pijani. Činilo se da su ozbiljno naljutili kosti u prolazu, jer kad smo im se približili, njegovo lice je bilo crveno od bijesa. Kostja se neprestano otresao na njih, učinivši pijane muškarce vrlo bijesnima. Andrej je dodao ulje na vatru u pokušaju da obrani svog prijatelja. Najnestrpljiviji od rudara jurnuo je prema njima dvojici, a Andrej i Kostja se zaletiše prema njemu. Ali sensej je stigao točno na vrijeme, blokirajući im put i obraćajući se rudarima. Smirite se, ljudi. Zašto ovdje morate psovati u prisustvu žena? Plemstvu ne priliči psovanje. O čemu ovaj govori? Kreštao je ljuti rudar, uhvativši senseja. Makni se, inače ću ti slomiti sve kosti. U ovom trenutku više nismo mogli izdržati i krenu smo u gužvu prema izazivaču. Čak sam i ja pobjesnila na te pijanice i u tom sam ih trenutku bila spremna rastrgati na komade. Dotrčali su stariji momci, ali sensei je neočekivano zaustavio sve naše pokušaje i dao Viktoru znak da se svi udalje. Gunđali smo od ogorčenja, ali Viktor, Stas, Ženja i Volođa odveli su nas poput marljivih pastira koji su vodili stado ovaca, ne dopuštajući nam da se zaustavimo. Stalno sam se okretala, čekajući da učitelj prikaže jedan od svojih super trikova protiv osam neprijatelja. Ali sensei je samo stajao nasmiješen i objašnjavao nešto gestama kao da se opravdava. Kada sam se sljedeći put osvrnula, vidjela sam da su se nasmijani rudari zbližili s njim, opraštajući se od njega kao dobrog prijatelja. Ma daj stvarno, pomislila sam. Kakva je poanta u bavljenju kung fuom toliko godina? Sudeći po zbunjenim komentarima mojih prijatelja, nisam bila jedina koja je tako mislila. Kada mi je sensei prišao, Andrej s ogorčenjem rekao. Zašto ste im se opravdavali? Oni su nas prvi zagnjavili i izazvali gužvu. Trebali smo ih prebiti da ih naučimo pameti, da to ne čine opet. Da me niste zaustavili i ja bi...
Sigurno, prekinuo ga je sensei. Da te nisam zaustavio, oni bi bili ozbiljno ozlijeđeni. Ne samo u mekim tkivima, već i njihovi organi, a možda bi dobili i potres mozga. Shvaćate li da su to ljudi koji kod kuće imaju obitelji, a koji su vjerojatno jedini hranitelji u tim obiteljima? Shvaćate li da su oni rudari? Jeste li ikad bili u rudniku? Ne, odgovorio je Andrej. Pa, ja jesam. Oni koje ste htjeli slomiti na komade spuštaju se u rudnik kao u pakao do dubine od kilometra i više. Zamislite samo pritisak na njihova tijela. Da ne spominjem, sensei je počeo prstima nabrajati vrućinu, nedostatak kisika, vrlo štetni metan. Nadalje, oni shvaćaju da riskiraju svoje živote svake sekunde, jer svakog trenutka mogu biti zgnječeni, ozlijeđeni ili čak ubijeni. Ozljede se u rudnicima događaju redovito, a ljude sve to pogađa. Njihov um je uvijek na rubu, da tako kažem, na točki pucanja. Ovo stanje uma je usporedivo sa stanjem duha vojnika na prvoj crti tijekom rata. Zato je Stalin znao reći, rudnik je drugi front. Znate li zašto piju? Da bi ublažili stres, taj unutarnji osjećaj trajnog straha. Zato visoko kvalificirani stručnjaci u psihologiji i medicini trebaju surađivati s rudarima kako bi prevladali ovaj psihološki blok. Ali naravno, oni ne dobivaju ovu pomoć. Zato mnogi od njih piju. Da, uzdahnuo je Kostja. Tako se otkriva kakva velika nesreća i sljepoća dolazi mnogim stvorenjima vinom ili pivom uzetim bez mjere. Točno. Osim toga, svaki rudar koji već dugo radi u rudniku ima jasno razumijevanje da on nema budućnosti. Vi imate izbor poput završavanja fakulteta, pronalaženja karijere, ali oni nemaju izbora. Samo skapati u rudniku ili umrijeti od bolesti koje su tamo zaradili. Oni to sasvim jasno shvaćaju. Ali imaju svoj ponos i megalomaniju, isto kao i vi. Megalomaniju? Ne, negirao je Andrej. Ja je nemam. Stvarno. Ali htio si ih pretući samo zato što su te gnjavili. Ovo je dokaz vaše megalomanije da ste takvi kraljevi, uvrijeđeni. Oni imaju isti ponos, ali za razliku od vas nemaju nikakvu budućnost. I želite im oduzeti. Zamislite samo što bi se dogodilo s njima uz sav njihov stres, nerealizirane ideje, snove i propuštene prilike kad bi došli sebi na hitnu nakon vašeg premlaćivanja. To bi im donijelo dodatnu patnju, mnogo jaču čak i od fizičke boli. Zbog čega? Objesili smo glave osjećajući se posramljeno. Iako je sensei ovo objašnjenje uputio uglavnom muškarcima, sve se to moglo primijeniti i na mene. Njegove su me riječi strašno potresle. Osjetila sam neku unutarnju nelagodu uzrokovanu nedavnim agresivnim mislima i osjećala se vrlo posramljeno zbog same sebe. Odjednom sam uočila cijelu dubinu sensejevih misli i shvatila koliko dobro razumije i osjeća svaku osobu. Zbog čega, ponovio je učitelj, biste li patili da ste se jednostavno ispričali i udaljili se? Ne, ništa vam se ne bi dogodilo. Sasvim je jasno da ste ih sve u stanju razbiti samo nogama. Naravno, ja bih, Andrej je opet planuo. Vidiš, to je opet tvoja megalomanija. Ali učim te da treniraš svoje tijelo, ne da tučeš ljude po ulicama. Glavna poanta borilačkih vještina je potpuno drugačija i sve te trikove možda nikada nećeš koristiti u cijelom životu. Nadam se da ih nikada nećeš koristiti. Tvoj zadatak je naučiti razumjeti uzrok i posljedicu, dubinu i suštinu situacije, te riješiti mirnim putem. Što ste im rekli? Pitao je Kostja.
Vrlo jednostavno. Objasnio sam im da imaju djecu poput vas i da bi druga skupina pijanih muškaraca poput njih mogla gnjaviti njihovu djecu i tući ih. Ovaj sam slučaj opisao jednostavno s ljudske točke gledišta. Primijetite da njihova megalomanija nije trpjela. I što je još važnije, otišli su zadovoljni s namjerom da brane druge poput vas. Stoga sve se može puno lakše riješiti mirom. Nakon male stanke dodao je: svaka budala može režati i udarati, ali ne popuštajte svojim životinjskim instinktima. Puno je važnije biti čovjek u bilo kojoj situaciji, shvatiti zašto i čime je ta agresija izazvana i kako riješiti spor na pravi način da bi se steklo prijateljstvo umjesto da se stvori neprijatelja. Kad smo došli do tramvajske stanice, sensei je zaključio: zapamtite, svaki udarac koji ste zadali u bijesu, na kraju će vam se vratiti. Stajali smo u tišini i posramljeno gledali senseja. Napokon, nakon dogovaranja sljedećeg sastanka, otišli smo kućama. Gotovo cijelim putem kući šutjeli smo. Kako smo se približavali našoj stanici, Andrej, koji je cijelo to vrijeme bio zamišljen, puknuo je. Osjećam se tako krivim nakon sensejevog govora. Svakako, složio se Kostja. Pitam se zašto sam se petljao s tim ljudima. Kao što kažu, nema mudrosti do šutnje. Ne brini, umirivao ga je Andrej. Vidiš kako je ispalo. Svaki oblak ima srebrne rubove. Da, sensej je učinio teško resetiranje mozga. Dugo će mi trebati da to probavim, pomislila sam. Cijelim putem nazad mučila sam se, ne toliko mislima o incidentu, već zbog same sebe. Nešto u mom uobičajenom unutarnjem stanju bijaše čudno, ali što točno? Stalno sam iznova vrtjela razgovor sa učiteljem, osjećala tu nelagodu i odjedno mi je sinulo. Naravno, bio je to novi osjećaj. Kad je ovaj snažni udarac potresao golemu podvodnu stijenu neznanja i egoizma, odjednom je davno zaboravljeni, duboki osjećaj iznikao u meni. Ali moja osoba to nije mogla u potpunosti shvatiti. Kad je izronila na površinu moga uma, razumjela sam što je sensei htio reći. To mi se dogodilo prvi put. Jasno sam razumjela njegovu jednostavnu istinu. Bilo je to pravo otkriće za moj unutarnji svijet. Bila sam tako sretna što sam to osjećala, kao da sam se uspjela pomiriti sa sobom. Kući sam došla ushićena. Pokazalo se da me i tamo čekalo iznenađenje. Imamo dobre vijesti, rekla je moja majka sa svojim blistavim, šarmantnim osmijehom. Ujak Viktor nazvao nas je danas iz Moskve. Uspio je dogovoriti liječenje s najboljim profesorom s te klinike. Dakle, samo trebamo zakazati sastanak. Da sam prije čula ovu vijest, bila bi izuzetno sretna. Ali sad mi se učinilo da me zapravo nije briga što mi se događa s glavom na fizičkoj razini. Najvažnije je bio osjećaj koji sam stvorila u sebi. Bila je to neka nova razina percepcije koja se više ticala duše nego tijela. Ali kako ne bi pokvarila dobro raspoloženje svojih roditelja, izgovorila sam: to je sjajno, nisam ni sumnjala, lako je ujak u Viktoru s visokim položajem i vezama. On je dobar lik i baš je poduzetan. Cijeli sljedeći dan razmišljala sam o ovom novom osjećaju. Vratila sam se u normalan život, da tako kažem, svojim tijelom, a posebno dušom. A kad je bilo vrijeme za odlazak na meditacijsku praksu, jedva sam čekala doći čim prije. Ovaj put moja je osoba požurivala tromu Tatjanu da brže spakira stvari. Došli smo do tramvajske stanice i tamo dočekali momke. Djevojke, zamislite, rekao je Kostja smijući se, sensej je gotovo upropastio našeg Andreja. Što se dogodilo, pitali smo. Andrej je stajao šutljiv, ali nasmijan, a uzbuđeni Kostja je nastavio:
Nakon što smo te ispratili do vrata, krenuli smo prema kući, ali neki su nas momci počeli gnjaviti. Činilo se da su se nameračili na cigaretu, a nisu imali upaljač. Andrej je bio pravi gospodin i potrudio se objasniti im da ne pušimo, te da ni njima ne preporučujemo za njihovo zdravlje. Osim toga, dodao je, zar niste čuli da Ministarstvo zdravstva upozorava da je pušenje loše za zdravlje? Zaključio je da umjesto da si truju pluća tom odvratnom tvari i vi se po uličicama ne radeći ništa, trebali bi se baviti sportom, na primjer kung fuom. Bilo bi korisnije za njihove duše i za njihova tijela. I, nestrpljivo je upitala Tatjana, počeli su tražiti nevolju. A Andrej, zamislite samo, naš Andrej počeo je držati govor o njihovu jadnom životu. Rekao je da će im se njihove riječi vratiti kao bumerang. Mislio sam da je izgubljen, ali onda sam vidio da je sve u redu. Što je bilo dalje? Što je bilo dalje? Napetosti su rasle. Andrej je zadržao strpljenje na neko vrijeme, trpeći njihove uvrede, ali onda im je, da bi bio uvjerljiviji, razbio lica i donio moralizatorski zaključak rekavši. Vidite, sve vaše loše riječi kao bumerang vam se vraćaju jednakom snagom. Bože, bila sam zaprepaštena. I što se onda dogodilo? Pitala je Tatjana sa smiješkom. Ima li žrtava? Sve je bilo u redu, mahnuo je Kostija rukom. Ah, zaboravio sam spomenuti najzabavniju stvar. Poslije su ga upitali mogu li biti njegovi učenici. Svi su se smijali, ali iz nekog razloga meni je bilo neugodno. Prvo, nisam očekivala takvu glupu stvar od Andreja. A drugo, bilo mi je žao senseja. Andrej, izopačen si, rekla je Tatjana smijući se. Točno, točno, šalio se Kostija. On je opasan čovjek, stari prijestupnik. Obično krade moje sjajne izreke i stavlja ih u najneprikladniji kontekst. Ne pretjeruj, govoreći o svojim sjajnim izrekama, zadirkivao ga je Andrej. Naš novi Sokrat, da tako kažem. Zašto Sokrat? Bilo je još poznatih ljudi na ovom svijetu. Ovaj smiješni dijalog mogao se nastaviti u beskroj, ali baš tada je stigao naš tramvaj. Rano smo krenuli na trening, a kako se pokazalo, nije bilo uzalud. Andrej nas je pokušao odvesti na tajni proplanak, uvjeravajući nas da zna put. Otprilike pola sata šetali smo ulicama sela, uzbunjujući sve pse okolo. Napokon, očajnički se svađajući gdje je skretanje, naša je skupina došla do malog jezera. E, jadni tragaču, rekao je Kostija, gdje ti je proplanak? Ha, teoretski bi trebao biti ovdje, Andrej je slegnuo ramenima. Aha, ali u stvarnosti ga je poplava odnijela na drugu stranu. Idemo natrag. U povratku smo naletjeli na ženju. Napokon pronalazimo još jednu živu dušu. Kostija je uzdahnuo s olakšanjem. Jeste li se izgubili u našem Šangaju? Ženja nas je zezao. Da, pouzdali smo se u memoriju ovog tragača. Gdje je proplanak? Pitao je Andrej. Tamo. Ženja je mahnuo rukom u sasvim drugom smjeru. Rekao sam ti da smo krivo skrenuli. Nije bilo nikakve padine, Andrej je prigovorio Kosti. A kako to da si ovdje? Tatjana je pitala ženju. Zar ne znate? Mogu duhovno locirati bilo koga. Trebam samo razmišljati o tome. Daj ne zezaj nas, rekao je Kostija s osmihom. Stvarno, što radiš ovdje? Što, što? Pa živim ovdje, živim, rekao je u šali ženja. Upravo sam izašao ispred vrata i ugledao vaše stado kako juri prema jezeru. Nisam imao vremena ni zinuti, pa sam pomislio, uskoro će shvatiti i vratiti se natrag. Samo to. Vidio sam kako se vraćate 5 minuta kasnije. Izašao sam na cestu da me opet ne biste zamijenili s banderom. Ozareni osmijehom, oduševljeni takvim pravovremenim sastankom, zajedno smo došli do proplanka. U tom osamljenom kutku, stvorenom s ljubavlju od prirode, već su se bili okupili gotovo svi, uključujući senseja i volođu. Glasno smo se pridružili ostalima, pozdravljajući ih. Primijetivši
da nas je tamo doveo baš ženja, sensei je upitao u šali. Je li vam ovaj smušenjak opet organizirao izlet? Ne, sad imamo novog, Kostija je pokazao prema Andreju. Ovaj je nadmašio čak i ženju. A onda se Kostija počeo rječito prisjećati naših pustolovina. Bio je toliko ponesen sveopćim smijehom gomile, postao je tako izražajan da je izbrbljao više nego što je potrebno nešto što smo odlučili sakriti od senseja. Pa stvarno, sad zamislite da mu povjerite učenike nakon toga. Odveće ih u takvu slijepu ulicu da neće znati kako izaći iz nje. Koji učenici? Sensei se uhvatio za riječ, iako mi se činilo da nije slušao previše pažljivo. Da, Kostija se zbunio nakon što je shvatio da je rekao previše. Bila je priča... Kakva priča? Sensei je pokazao zanimanje. Kostija nije mogao učiniti ništa drugo nego nevoljko ispričati sve činjenice. Andrej se također pridružio razgovoru, pokušavajući opravdati svoje ponašanje dobrim namjerama. Sensei je, nakon što je saslušao svo blebetanje, tresao glavom. Vidiš, postoji stara, vrlo drevna legenda. Bio jednom jedan kralj koji je imao sina jedinca. Jednog je dana čuo da postoji veliki majstor borilačkih vještina koji je čak i među kraljevima bio poznat po svojoj mudrosti. Pričalo se da čini čuda jer je od običnog seoskog dječaka za samo godinu dana postao veliki majstor. Kralj mu je odlučio poslati svog sina. Prošla jedna godina i kralj je pitao: "Dakle, je li shvatio put ratnika?" "Ne još," odgovorio je majstor. "Previše je samouvjeren i troši svoje vrijeme na ponos. Vratite se za 5 godina. Za 5 godina kralj je opet isto pitao majstora. "Ne još." Oči su mu i dalje pune mržnje, a energija mu pretjerano ključa. Prošlo je još 5 godina. Učitelj je rekao kralju: "Sad je spreman. Pogledaj ga. Kao da je isklesan od kamena. Njegov duh je besprijekoran. Kompletnost njegovih unutarnjih vrlina je savršena. Njegov izazov neće prihvatiti nijedan ratnik, jer će pobjeći u strahu samo od njegova pogleda." Kralj upita majstora: "Zašto je moj sin morao toliko dugo čekati? Puno je pametniji od onog seoskog dječaka." A majstor je odgovorio: "Razlog nije toliko u umu, koliko u srcu čovjekovu. Ako ti je srce otvoreno, a misli čiste, tvoj je duh besprijekoran i to je sama srž puta ratnika." Dječak sa sela došao mi je s besprijekornom duhom, a ja sam ga samo trebao naučiti tehniku. Tvoj sin je proveo godine učeći ovu mudrost. Bez ovog izvora snage ne bi mogao napraviti niti jedan korak na putu ratnika. Radujući se uspjehu svoga sina, kralj je rekao: "Sad vidim da zaslužuje zauzeti prijestolje." "Ne, oče," odgovorio je mladi ratnik. "Pronašao sam nešto veće. Prije mi je um bio ograničen samo na materijalne želje, ali sada je beskrajan u duhovnoj spoznaji. Najveća sila, svo zlato svijeta, blijedi u usporedbi s njim, poput sive prašine pod nogama lutalice. A lutalicu prašina ne zanima. On je svakim korakom u potpunosti posvećen novim otkrićima na horizontu." Posramljeni Andrej pognuo je glavu. Nastala je duga stanka. Ali onda se Nikolaj Andrejević pridružio našoj grupi i rasprava se prebacila na druge stvari, uključujući meditacije koje prakticiramo kod kuće. "Opet sam osjetio tu paresteziju," rekao je Kostija. "Je li to normalno?" "Naravno, koji je smisao toga? Morate osjetiti paresteziju koja se pojavi s prvim udisajima. Morate osjetiti kako vam prolazi rukama i najvažnije kako iskače iz središta vaših dlanova
u zemlju. Odnosno, morate osjetiti svoj udah i izdah i ne biste smjeli imati ikakve izvanjske misli. To je najteže. Kad se koncentriram na vrh nosa, misli mi počnu dolaziti u glavu hvatajući se jedna za drugu. A najnevjerojatnije je to što uopće ne primjećujem kada se pojave. Tako je. To pokazuje da nismo navikli kontrolirati svoje misli u svakodnevnom životu. Zato nas vode u bilo kojem smjeru u kojem žele, zbunjujući nas svojim logičkim lancima. A nekontrolirana misao vodi uglavnom negativnim stvarima, budući da je nadzire životinjska priroda čovjeka. Zato postoje različite duhovne prakse i meditacije za učenje prije svega kontrole misli. Još smo malo razgovarali o našim kućnim vježbama, a onda započesmo sljedeću meditaciju. Danas ćemo sjediniti dva dijela meditacije u jedan, rekao je sensei, tako da razumijete kako bi trebala djelovati i da se usmjerite na postizanje toga u svom individualnom treningu. A sada pronađite udoban stojeći položaj. Sljedeći njegove riječi opustili smo se kao i obično te koncentrirali na praksu meditacije. Prvo smo se skoncentrirali na vrh nosa kao i ranije. Tada je sensei rekao: ne odvraćajte pažnju i vid od vrha nosa. Udahnite dnom trbuha, trbuhom, prsima, izdah kroz ramena, ruke, čakre dlanova u zemlju. S izdahom maleno svjetlo plamti više i više. Udahnite, izdahnite. Udahnite, izdahnite. Koncentrirajte se na vrh nosa. Udahnite. Tada sam ostala potpuno zbunjena. Čim sam se počela koncentrirati na potočić kojeg sam mogla jasno osjetiti kao djelomično kretanje po rukama, odmah sam izgubila kontrolu nad vrhom nosa. A čim sam se počela koncentrirati na blistavi vrh nosa, moj potočić je nestao. Sve se dogodilo dok sam imala nepotrebne misli. Nekako nisam uspjevala kombinirati sve to. Tijekom jednog od mojih sljedećih pokušaja začula sam sensei glas koji nas je obavijestio da je kraj meditacije. Kako se ispostavilo, to se nije dogodilo samo meni, već i mojim prijateljima. To je normalno, rekao je sensei. Ne biste trebali razmišljati, samo promatrati. Tada ćete uspjeti. Činilo mi se potpuno neostvarivim, ali ohrabrila me činjenica da Nikolaj Andrejević i stariji momci nisu imali problema s ovom meditacijom. To znači da još uvijek ima nade, umirivala sam se. Ako oni to mogu, zašto ja ne bih mogla isto? Moram samo marljivo vježbati. I to je bit. Tada sam shvatila da sam i u mislima počela govoriti koristeći senseve riječi. Dok sam razmišljala o tome, jedan od momaka je postavio pitanje. Dakle, želite reći da put do samospoznaje započinje promatranjem sebe i svojih misli? Naravno, ovladavanje samopromatranjem i kontrola nad mislima može se postići malo pomalo tijekom svakodnevnog treninga. A za to vam treba elementarna osnova znanja. To je prirodan pristup svakom treningu, bilo fizičkom, bilo duhovnom. Samo jednostavan primjer. Čovjek digne uteg od 20 kg. Ako trenira mjesec dana, lako će podići 25 kg i tako dalje. Isto se događa na duhovnoj razini. Ako ste spremni, bit će vam puno lakše savladati teže tehnike. Ali postoji puno različitih meditacija i modifikacija. Teško je razumjeti koja vodi do vrhunca. Kostija je kao i obično dao do znanja da je obrazovan. Predaleko je od vrhunca. Sve meditacije koje postoje u svijetu samo su abeceda koja je oduvijek bila tu. A ono stvarno znanje koje vodi do vrhunca započinje sposobnošću sastavljanja riječi iz ove abecede i razumijevanjem njihova značenja. Čitanje knjiga je, kako kažu,
privilegiji odabranih. O, čovječe, sve je tako komplicirano, rekao je Andrej. U tome nema ništa komplicirano, samo ti treba želja. A ako neko ima želju, ali oklijeva, pitao je Slava. Ako osoba sumnja, ako je treba snažno udariti maljem po glavi da bi shvatila da, to je stvarno malj, onda znači da je takva osoba jako zaglavila u materijalnom svijetu, u logici i egoizmu svojih misli, svog uma, zapravo ako ga uopće ima. Ekipa se nasmiješila na ove riječi, a sensei je nastavio. Ako čovjek iskreno teži samospoznaji, s čistom vjerom u duši, sigurno će uspjeti. To je zakon prirode, a ovo još više vrijedi za duhovno razvijenog pojedinca. Zamišljeno reče Andrej, dobro, abeceda je jasna, ali ne razumijem baš ono o sastavljanju riječi, je li i to meditacija? Recimo da je to nešto više, duhovna praksa, prastara iskonska tehnika koja omogućava rad ne samo sa sviješću, već što je još važnije s podsviješću. Postoji niz određenih meditacija koje vode do odgovarajuće duhovne razine. Jednostavno je. Najvažnije je da pojedinac u početku treba savladati svoju stražu, svog čuvara, svoje materijalno razmišljanje, stalnom željom da skupi hrabrost i odlučnost te osvoji cijeli svijet. Ista vječna istina, kao i obično, i isti vječni kamen spoticanja. Ako ga pojedinac pregazi, postat će čovjek s velikim č. Pitam se, znače li išta postignuća usavršavanja njegova tijela kroz trening? Pitao je Jura. To je i jedan od načina učenja abecede, rekao je sensei. Nedavno smo Jura i ja gledali video o borilačkim vještinama, Ruslan se ubacio u razgovor, a prije toga su prikazali dokumentarac o postignućima ljudi u tjelesnom samousavršavanju. Zamisli ovaj trik. Jedan čovjek je stavio oštricu koplja na grlo, dršku pričvrstio na kombi i gurao ga bez ruku, a da se nije ozlijedio. Drugi je ležao na leđima ispod teških stvari i ništa mu se nije dogodilo. Treći je udarcem ruke razbio cigle, ali najzanimljiviji je bio onaj na kraju. Uzeli su običnu bikovu kost i po njoj prolili visoko koncentriranu kiselinu. Naravno, odmah je uništena. Zatim su istom kiselinom zalili čovjeka. Odmah mu je uništila odjeću, ali tijelo mu nije oštetila. Nevjerojatno, usklikne Andrej. Ne mogu vjerovati. To nije neobično, rekao je sensei mirno, kao i uvijek. Potencijal čovjeka ograničen je njegovom maštom. A što je to bilo? Cigun? Pa, recimo, osim ciguna postoji puno sličnih tehnika, ali izvor znanja, uključujući cigun, je isti, to jest, to je rad s energijom ci, konstruktivnom energijom zraka. Negdje sam pročitao da je to životna energija, a vi je nazivate konstruktivnom. Zašto? Pitao je Kostja. Zato što energije, čakre, kanali, pa čak i energetska središta u nama u različitim su učenjima poznati pod različitim imenima. Naprimjer, pod energijom qi ili ki u jogi se podrazumijeva plemenita obnavljajuća energija. Ali u znanosti lotosa qi ili ki je u početku značilo moćnu razornu energiju. Isto je sa ci. Nakon što je neko vrijeme šutio, učitelj je dodao. Ljudi samo pretpostavljaju, ali nemaju precizne informacije o stvarnoj prirodi ovoga znanja. Zbog toga su pobrkali imena. Kao što kažu, bolje je stajati na glavi nego visjeti u zraku. To je istina, složio se Volođa. Da parafraziram svoj omiljeni plakat koji je mojim ukućanima trn u oku.
Ne postoji prepreka koju ne možemo stvoriti za sebe. Društvo se nasmijalo. Što je Cigun u odnosu na Lotosovu umjetnost? Andrej se opet vratio na ozbiljna pitanja. Da bih objasnio pojmovima koje možeš razumjeti, Cigun je poput vrtića, a umjetnost Lotosa je poput, recimo, akademije. Jedna od prvih faza u učenju najviše umjetnosti je potpuna kontrola nad mislima. Ako možeš kontrolirati svoje misli, imat ćeš moć nad svime. Ho, dakle, mogu, Slava je počeo pričati s uzbuđenjem. Ne, ne možeš, jer ćeš kontrolirati svoju misao. Odnosno, nećeš moći učiniti nešto negativno i loše. U tome je čitava stvar. Učimo i vježbamo cigun, ali umjetnost lotosa ne treniramo. Prisjećamo se svih stvari skrivenih u našoj duši. A oni tjelesni fenomeni koje smo vidjeli u filmu, je li moguće naučiti ih? Pitao je Ruslan razmišljajući o nečemu. Naravno, lako je ako ovu energiju možete iskoristiti na pravi način. A što nam treba za to? Elementarne vještine, koncentracija disanja, određeno razumijevanje suštine ovog fenomena. Jednostavno ne mogu shvatiti, rekao je Jura zamišljeno, kako je taj tip uspio šakom razbiti ciglu? A ti bi da ih razbije drugim dijelom tijela, ženja ga je zafrkavao. To je također moguće, nasmiješio se sensei, ako to želiš dovoljno snažno. Poanta je u tome da uz određenu količinu koncentracije i vježbi disanja možeš akumulirati ci energiju u bilo kojem dijelu tijela, u ovom slučaju u šaci. U trenutku udarca čakra se otvori u dlanu, a sva ta snaga puštena je da nešto razbije. Vrlo važna poanta ovdje, ponavljam, je sam proces koncentracije misli, to jest proces usredotočene koncentracije. Ima li to utjecaja na promjenu moždane aktivnosti? Upita Nikolaj Andrejević. Naravno, to stvara vrlo zanimljiv proces u mozgu. Da se izrazi medicinski, beta ritam se može registrirati u trenucima koji vode do udarca, kao i tijekom pune mentalne koncentracije. Nekoliko sekundi prije samog udarca pojedinac prestaje razmišljati o onome što radi. U ovom trenutku njegova se umna aktivnost mijenja iz beta u alfa ritam, što je slično stanju šoka. Upravo u tom stanju se upućuje udarac. To je poput zaustavljanja vremena, otprilike. U tome nema ničega teškog, samo drugačija fizika. To je sve. U našem vodu imamo jednog vojnika koji lomi cigle, pridružio se Volođa raspravi. Ostali su ga pokušali oponašati, ali nisu uspjeli, osim udaranja daske. Prirodno, izgovorio je učitelj, pogreška mnogih ljudi je što pokušavaju previše razmišljati, analizirati situaciju. Zato oni ne mogu uspjeti. Možete li razbiti cigle? Upita Andrej, nesposoban odoljeti iskušenju da sve vidi svojim očima. Lako je. Jednostavno uzmeš čekić i samo naprijed, našalio se sensej. Ne, mislio sam dlanom, precizirao je Andrej. Zašto prljati ruke? Bolje je koristiti komad papira. Komad papira? Da, ne jamčim za cigle, ali ako je nešto drveno, kao od šale, ima li netko list papira? Počeli smo na brzinu pretraživati džepove. Volođa je istrgnuo papir iz svoje bilježnice širok oko 5 cm. Jura je pronašao suhu granu nedaleko od nas, promjera oko 3-4 cm. Želi li netko probati? Predložio je učitelj. Dečki su mahali papirom preko štapa, poput pravih karataša, sve dok nisu razderali papir, ali ništa se nije promijenilo. Volođa je morao iskidati još jedan papir.
Sensei je ponudio papir meni i Tatjani. Ne, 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 odmahivali smo rukama. Ako dečki nisu uspjeli, kako ćemo mi sa svojim mišićima? Mišići ne igraju nikakvu ulogu. Uspjet će svatko ko to ne čini sa sumnjom u svoje sposobnosti. Ovim je riječima učitelj stisnuo papir između svojih kažiprsta i palca u ispruženoj ruci. Koncentrirao se i počeo raditi set vježbi disanja. Nakon toga papir je počeo vibrirati, njegovo se kretanje pomalo usporavalo i ubrzo se u potpunosti prestalo micati, postajući ravan. Za manje od minutu sensei je polako podigao ruku i izrezao štap jednim glatkim pokretom. Rez je izgledao kao da je učinjen nečim željeznim i oštrim. Vau, to je super, uzviknula je naša zadivljena grupa. I dalje smo gledali granu, papir i senseja s jednim nijemim pitanjem. Kako je uspio? Nikolaj Andrejević sumnjičavo se odvažio. Je li to bio trik? Mora da si u zadnjem trenutku slomio granu prstom. Stvarno, na redu je bio sensej da se iznenadi. Jesi li ikada vidio ovakav trik? Bacio je papir koji je poput oštrice noža ušao u najbliže stablo i to uz metalni zvuk. Nismo uspjeli vratiti donje čeljusti na mjesto dok smo jurili prema stablu, kao da je tamo odgovor na vječno pitanje Šekspira, biti ili ne biti. Sam Nikolaj Andrejević izvadio je papirno sječivo, čak ga i kušajući. Poslano je u krug. Ovaj komad papira činio se kao obična metalna ploča sa svim tipičnim značajkama. Stajali smo u potpunoj tišini, nesposobni vjerovati vlastitim očima. Odjednom je ploča u Slavinim rukama počela gubiti oblik, postupno se pretvarajući u običan komad papira. Slava je to primijetio, bacio je u zrak i brzo skočio vrisnuvši poput prasca, izazivajući istu reakciju ne samo kod nas, već i kod starijih momaka također. Volođa se prvi sabrao. Pažljivo je pokupio nekadašnju stranicu svoje bilježnice i rekao bas glasom. Šta ste se uskokodakali? To je samo papir. Pogledali smo učitelja. Sve u redu. Jednostavno je potrošio svoju moć. Kad smo smirili oluju emocija, sensei je objasnio. Vidjeli ste još jednu značajku energije si, njezinu sposobnost akumuliranja iona metala. Budući da je ona konstruktivna energija, da tako kažem, istodobno koncentrirao sam se i mentalno umetnuo ione željeza u ovoj papir. Moja misao je provela ci koja je kroz moj dah donijela ione iz zraka u papir. Zbog toga se papir pretvorio u metalnu ploču na neko vrijeme. Ona je slobodna energija, zato je okopnila kroz nekoliko minuta, vraćajući tako predmet u izvorni oblik. Sjajno, rekao je Ruslan s divljenjem. A je li moguće cirati nešto poput 2 kile zlata? Dečki su prasnuli u smijeh. Teoretski je moguće, sensei se nasmiješio, ali u stvarnosti je to kao izreka u crtiću Winnie the Pooh. Ako ima meda, nema meda. Sjetite se fizike. Da biste zadržali metalne ione, trebaju vam jaki molekularni spojevi, a ti su ioni povezani sa ci energijom i pomiješani psihičkom energijom. Ci je spojena veza između iona metala dok psihička energija stvara oblik predmeta na kratko vrijeme, ali nema gustoće kao takve. Wow, zabrujalo je kroz društvo. Dakle, to je praktična upotreba, Kostija je otkrio. Baš sam razmišljao koja je korist od svega ovoga. Odlično. S tim možemo učiniti toliko stvari, rekao je i Ruslan sa smiješkom. Svima su oči zasjale od uzbuđenja, a dečki su počeli raspravljati kako iskoristiti ovo znanje.
Sensei je promatrao našu zezanciju, ostajući njen. I što smo se više šalili, to mu je lice postajalo tmurnije i ozbiljnije. Konačno je rekao, vidim da imate previše životinjske prirode u sebi. A samo se šalimo, izustio je Ruslan, pokušavajući se opravdati za sve nas. Mnogo se istinitih riječi govori u šali. Točno, složio se Volođa, koji je također šutke promatrao našu zezanciju. Inače će to biti ista priča kao ona s ninđama. Nismo razumjeli šali li se ili govori istinu. Na što misliš? Pitao je Andrej. Ono što sam rekao, rekao je Volođa. Upitno smo pogledali senseja. Da, postojala je takva priča, rekao je sensej. Jednom je čitav klan ninđa bio likvidiran jer su se duhovnim znanjem koristili iz sebičnih motiva. Nismo čuli za to, rekao je Ruslan. Ispričajte nam. Da, ispričajte nam, podržali smo ga. Nema se što reći. Sve dok su ninđe trenirali svoje tijelo i brusili vještine, cvjetali su. Zapravo, nitko nije obraćao pažnju na njih. Bili su jednostavno plaćene ubojice. Ali kad su ninđe počele savladavati duhovne prakse i naučili nešto, počeli su koristiti to znanje za svoje materijalno bogaćenje. Bilo je to triumfalno razdoblje za ninđe, recimo njihov vrhunac i sumrak u isto vrijeme. Odmah su stekli slavu kao nepobjedivi superubojice. Zahvaljujući duhovnim praksama, ninđe su razvili izvanredne sposobnosti. Uspijevali su sve pretvoriti u oružje, bilo koji papir ili tkaninu, to jest sve što bi im došlo pod ruku. Naučili su se savršeno kamuflirati, skakati vrlo visoko i s vrlo velike visine, bez ikakve štete po zdravlje itd. To je super, Slava se oduševio. Ne divi im se, rekao je učitelj nakon Slavina uzvika. Pogotovo nemoj od njih stvarati idole. Bili su samo banda unajmljenih neplemenitih atentatora koji su ubijali s leđa, podlo i zasjede. Bili su prljavi ološ i ne mogu se drugačije nazvati. Usmjeravala ih je njihova životinska priroda. Nisu imali časti. A čast je zapravo jedna od odlika opće duhovnosti čovjeka, ne samo ratnika, koja znači život po visokim moralnim vrijednostima. Čovjek bez časti je nitko i ništa. I što se dogodilo s ninđama? Pitao je Jura. Pa ono što je uobičajeno u takvim slučajevima. Kad su se počeli služiti duhovnim praksama za stjecanje vlastitog materijalnog bogatstva, likvidirani su. Dečki su bombardirali senseja pitanjima, ali najuporniji od svih je bio Ruslan. Kako su stekli ovo duhovno znanje ako su ga koristili u svoje izopačene svrhe? Nisu ga dobili, ninđe su ga ukrali. Preciznije, izvukli su tehniku meditacije kroz prijevaru, a onda su ovo sjeme znanja uzgajali sami. Ali koristili su ga za loše stvari, zato su bili kažnjeni. Tko ih je kaznio? I sami ste rekli da su dostigli takvu visinu da su postali neranjivi. Andrej je postavio svoje pitanje senseju. Sensej se nacerio i citirao svoju omiljenu izreku. Vidiš, za svakog vijađa postoji rađa. Ako postoji vojna znanost, postoji netko koji njome upravlja. Isto je i s duhovnim praksama. Ako postoje duhovne prakse, postoji netko tko kontrolira upotrebu tih praksi. To je razlog zbog kojeg se ovo znanje naziva duhovnošću, jer je namijenjeno duhovnom obogaćivanju pojedinca, a ne materijalnom, posebno ne kroz ubijanje svoje vrste. Pročitao sam da škole ninja još uvijek postoje, primijetio je Kostija. Da, ali istina je da su moderne škole ninja samo jadna parodija onih koje su postojale u davna vremena. Još uvijek imaju ninja tehnike i instrumente,
ali sav se ovaj trening zaustavio na sirovoj fizičkoj razini. Vrata prema daljem usavršavanju su zatvorena, kao što zakon kaže, duhovno je za duhovne. A ako se trudite naučiti umjetnost radi financijske dobiti ili zadovoljavanja megalomanije, sensei odmahnuo glavom gledajući nas, ništa dobro neće ispasti. Zašto? Pitao je Slava. Prvo, nikada nećeš ništa naučiti. Drugo, naravno, ako imaš dovoljno sreće, u najmanju ruku zaradit ćeš šizofreniju. Da, baš lijepa perspektiva, rekao je Ruslan smiješeći se. Dobro, siguran si od toga, reče ženja smijući se. Ali nećemo nikoga ubiti, Andrej je tražio izgovore. Fizički možda ne, ali vaše misli sadrže previše od zvijeri. A to je prvi korak prema agresiji i nasilju. I što da onda radimo? Kontrolirajte svoje misli. Kontrolirajte ih svake sekunde. Nakon kratke šutnje, sensei je dodao gledajući Andreja. Jeste li ikada razmišljali o tome tko ste zapravo? Tko ste vi u suštini? Jeste li razmišljali o tome kako doživljavate okolni svijet? Ne sa stajališta fiziologije, već sa stajališta pogleda na život. Tko ste vi? Kako vidite? Kako čujete? Zašto osjećate? Tko u vama razumije i tko točno opaža? Pogledajte unutar sebe. Sensei se nastavio obraćati društvu. Jeste li uopće ikad razmišljali o beskonačnosti svoje svijesti? Što je misao? Kako je rođena? Kamo ide? Jeste li razmišljali o svojim mislima? Pa, Andrej se zbunio, mislim da cijelo vrijeme razmišljam o nečemu. Samo ti se čini da razmišljaš i razmatraš. Ali jesi li siguran da su to tvoje vlastite misli? Nego čije? Ovo je moje tijelo, stoga su i misli moje. Pokušaj ih analizirati. Jesu li tvoje, barem na jedan dan? Odakle dolaze, kamo nestaju, temeljito pročeprkaj po svojim mislima i što ćeš tamo vidjeti, osim sranja? Ništa. Samo nasilje, samo ružne stvari, samo želju da se naždereš, obučeš modne krpice, ukradeš, zaradiš novac, kupiš, podigneš svoju megalomaniju. I to je sve. Uvjerit ćeš se da sve misli koje tvoje tijelo generira završavaju jednom stvari, stjecanjem materijalnog. Ali jesi li to stvarno ti unutar sebe samog? Zaviri u svoju dušu i susrećeš se s lijepim i vječnim svojim pravim ja. Sva ta vanjska taština koja postoji samo su sekunde. Shvaćaš li to? Stajali smo šutke. Odjednom mi se ova scena učinila vrlo poznatom. To mi se već jednom dogodilo na potpuno isti način, do najmanjeg detalja. Ova rasprava od riječi do riječi, ovaj proplanak i ove sjajne zvijezde, i što je najvažnije, ovaj glas poznat mojoj duši, ovo drago lice. Znala sam da se to već dogodilo. Ali kada? Gdje? Pokušala sam napregnuti memoriju, ali nisam se uspjela prisjetiti. Odmahnula sam glavom da odvučem misli s ove mrtve točke i vratim se na pravi put. Sensei je nastavio. Živjeli ste 16, 22, 30 godina, a ti oko 40 godina. Ali svi vi, sjećate li se kako ste živjeli? Ne, postoje samo neki bijedni komadići povezani s emocionalnim naletima. Da, rekao je Nikolaj Andrejević zamišljeno. Život je tako brzo prošao da nisam ni primijetio. Svo vrijeme koje sam proveo učeći, radeći,
suočavajući se s beznačajnim, beskrajnim obiteljskim problemima. Nije bilo vremena zamisliti na sebe, na svoju dušu, jer je uvijek bilo hitnih stvari. Točno, složio se sensei. Razmišljaš o budućnosti i o prošlosti, ali živiš upravo u ovom trenutku koji se naziva sada. A što je sada? To je dragocjeni trenutak života. To je Božji dar koji treba koristiti racionalno. Jer sutra je korak u neizvjesnost. A nije nemoguće da je to tvoj posljednji korak u ovom životu. Korak do ponora, do beskonačnosti. A što će se tamo dogoditi? Svatko od vas vjeruje da ima puno vremena na zemlji. Zato i ne razmišljate o smrti. Ali je li tako? Svatko od vas može umrijeti svake sekunde iz bilo kojeg razloga, na izgled neovisnog o vama kao biološkom biću s jedne strane, ali s druge strane, vi niste samo biološko biće, vi ste ljudi koji su obdareni česticom vječnosti. Kad to jednom shvatite, shvatit ćete da je vaša sudbina u vašim rukama i puno toga ovisi o vama. I ne samo ovdje, već i tamo. Samo razmislite, tko ste vi? Savršeni biorobot ili čovjek? Životinja ili duhovno stvorenje? Tko? Pa čovjek, možda, rekao je Ruslan. Točno, možda. A što je zapravo čovjek? Jeste li razmišljali? Uđite duboko u ovo pitanje. Tko osjeća u vama? Kako se krećete u prostoru? Tko pomiče vaše ekstremitete? Kako se u vama rađaju emocije? I zašto se rađaju? I ne prebacujte krivnju na nekoga ko vam je smetao, vrijeđao vas ili obrnuto, kome ste zavidjeli, slavili ga, ogovarali. Je li vaša duhovna priroda ta koja govori u vama? Pronađite kristalno vrelo svoje duše u sebi i shvatit ćete da sav taj materijalni sjaj, automobili, stanovi, vile, socijalni status, svo to materijalno bogatstvo na koje ćete potrošiti svoj svjesni život, pretvorit će se u prah. Prah koji će se u ovom bunaru odmah transformirati u ništa. I život prođe, život kojeg ste mogli iskoristiti za preobražaj u neprekledni ocean mudrosti. Koja je svrha života? Jeste li ikad razmišljali o tome? Najviša svrha života svakog pojedinca je spoznaja njegove duše. Sve su s druge stvari privremene, prolazne, samo prašina i iluzija. Jedini način da shvatite svoju dušu je kroz unutarnju ljubav, kroz moralno pročišćavanje misli i to kroz apsolutno čvrsto povjerenje u postizanje ovog cilja, to jest kroz unutarnju vjeru. Sve dok u sebi imate tračak života, još uvijek nije kasno za spoznaju samoga sebe, pronalaženje svoga korijena, svetoga, životvornog vrela svoje duše. Sredite se i shvatit ćete tko ste u stvarnosti. Thank you.